Dobar dan svima. Osvrnut ću se na opasne izjave koje ministar Horvat dao jučer, a koje se tiču izmjena i dopuna zakona koji se odnosi na obnovu građevina od potresa. U čemu je osnovni problem? Ministar Horvat naumio je eliminirati iz javne nabave koja se odnosi na obnovu od potresa tijelo koje se zove Državna komisija za kontrolu postupka javne nabave i čija jedina svrha kontrola javne nabave. Nama je nedopustivo da hrvatski građani plaćaju obnovu bez njezine kontrole. A to je upravo ono što je jučer najavio ministar Horvat. Dakle, njegova je poruka da prevedemo hrvatski građani. Ukoliko nismo u stanju natjerati institucije da rade svoj posao kako spada, a to se trenutno odnosi na sve one koji su dio ovog procesa obnove od potresa, najbolje da ih ukinemo. A sada vrlo konkretno, što je on to najavio? Prva skandalozna stvar koju je najavio je da neće preispitivati imovinsko-pravne odnose. Neće preispitivati nelegalnost zgrada i drugčije će ocjenjivati mjesto prebivališta. Trebamo naravno vidjeti same izmjene zakona da vidimo što je on točno o time mislio. No jedna njegova najava koja je osobito opasna i koju je potrebno u startu stopirati odnosi se na uvođenje europskih pravila javne nabave koje je 39 milijuna. Dakle, što to znači? Europski pravili su zapravo pravili koji su određeni Europskom direktivom o javnoj nabavi iz 2014. godine. Pravili znači da se za nabave koje su vrijednije od pragova moraju primijeniti pravila direktive.